Nesebično su prihvatili poziv za učešće. Ova vrijedna mladost puna je energije i entuzijazma koja ih u ovoj godini odvela na nekoliko putovanja, a između ostalog i na putovanje u daleku Švedsku na poziv bošnjačkog džemata u Göteborgu, gdje su doživjeli lijepa i vrijedna iskustva koja su razmijenili sa mladima ovog džemata. Oni su svoju školu i svoju zajednicu dostojanstveno predstavili izvedbom vjerskog i kulturnog programa. Čestitamo im i želimo da i dalje vrijedno rade i djeluju. Na scenu će izaći Ismar Banjić, Azur Gaši, Almedin Hajdarević, Ajdr Škulj, Mirza Banjić, Emelin Zahirović, Elvedina Karamuja, Neila Husanović i Medina Goralija. Izvešće Ilahiju o majici. Bože vječni, Bože blagi je.